Dobar dan, poštovane kolegice i kolege. Zahvaljujem se prije svega Odboru za urbanizam što me je pozvao da prezentiram dokument, odnosno da prezentiram temu kojom se bavim već cijeli niz godina kroz svoj stručni rad, ali i kroz aktivnosti Hrvatske komore arhitekata. Ja bih lijepo molila prezentaciju. Hvala vam lijepo. Dakle, tema mog predavanja su lokalne arhitektonske politike, a zapravo bih htjela prvo reći što su to arhitektonske politike. Arhitektonske politike su dokumenti nacionalnog, regionalnog ili lokalnog značaja koje govore o tome kako povećati kvalitetu izgrađenog prostora i vrsnoću arhitekture koja se dešava u tom prostoru. Svi mi znamo da postoje nacionalne arhitektonske politike i kao što vidite iz ove karte, gotovo sve razvijene europske zemlje imaju neki oblik arhitektonskih politika. One mogu biti propisane kroz zakonodavstvo, pa recimo Švedska i Francuska imaju zakon o arhitekturi, mogu biti javne politike ili mogu biti sektorske politike. Sve je počelo zapravo davne 1977. godine kada je Francuska donijela zakon o arhitekturi. Tim zakonom je propisala obvezu da sve što se gradi u francuskom prostoru mora imati visoku arhitektonsku kakvoću. To ne znači da su samo zgrade vrlo kvalitetno arhitektonski oblikovane, već su to i svi javni prostori, ali isto tako i javni zahvati u prostoru, infrastruktura, ceste, tuneli. Tko god je putovao Francuskom, svjestan je da i inženjerske građevine koje susrećemo su izuzetno visoke arhitektonske kvalitete. Nakon Francuske, mnoge države počele su donositi svoje arhitektonske politike, pa evo tu negdje i 2012. i Hrvatska je donijela svoje nacionalne arhitektonske politike. To su dokumenti koji se mijenjaju. Njemačka je kroz period od donošenja prvih arhitektonskih politika donijela nekoliko novih, odnosno nekoliko novih dokumenata. Zadnjih godina oni ih donose na period 2 godine i vrlo često ih dopunjavaju i mijenjaju. Oni su razvili do te mjere svijest o kulturi građenja da su proveli cijeli jedan program arhitektonskih politika primjerenoj djeci Njemačke. Prema tome i time se bave. Odgajaju najnovije naraštaje kako graditi u prostoru, kako povećati kulturu građenja u prostoru. Isto tako na ovdje primjeru Austrije ili na primjeru Njemačke vidimo kako se prati bau kultura ili ti kultura građenja. Znači, postoje portali koji prate sve projekte koji unapređuju arhitekturu građenja u cijelom nacionalnom prostoru. Jedan od načina kako unaprijediti i provesti određene projekte u prostoru je i donošenje arhitektonskih politika lokalnih zajednica. Inicijativa za te politike je krenula od skandinavskih zemalja, pa tako brojni gradovi u Norveškoj, Finskoj i Danskoj imaju donesene svoje lokalne arhitektonske politike. Što imamo mi u Hrvatskoj? Dakle, kao što sam već rekla, 2012. 29.11. Hrvatska vlada donijela je nacionalne smjernice za vrsnoću
i kulturu građenja. To je dokument donesen od vlade, donesen je kao nacionalne smjernice. Donesene su za period od 2013. do 2020. godine i kao takve, kao smjernice, zapravo imale su ograničen doseg u provedbi. Naime, svaka naredna vlada shvatila je te smjernice kao uputstvo, a ne kao obvezu. I dok god mi naše nacionalne arhitektonske politike ne donesemo kao strateški dokument, dotle one neće biti obveza za provođenje svih dionika koji su obvezni da ih provode. Pa evo, upravo sada, ovoga trenutka, formirana je radna skupina za izradu novih arhitektonskih politika koje bi trebale premostiti period do 2030. godine. Ono što je bolja pozicija sadašnjih i budućih arhitektonskih politika je to da su one u nacionalnoj razvojnoj strategiji uvrštene u popis strateških dokumenata. Što to znači? To znači da ih donosi Sabor Republike Hrvatske i obvezni su u primjeni. Očekujemo da će nove arhitektonske politike Republike Hrvatske zaista napraviti taj iskorak koje ove dosadašnje nisu uspjele učiniti. Kako bismo premostili taj problem slabe implementacije arhitektonskih politika, mi smo u Hrvatskoj komori arhitekata izradili smjernice za provedbu arhitektonskih politika lokalnih zajednica kao priručnik lokalnim zajednicama kako da se upuste u taj projekt izrade lokalnih arhitektonskih politika. To je dokument koji je Upravni odbor Hrvatske komore arhitekata donio 20. listopada 2016. godine. Dokument je publiciran 2017. godine i dostupan je svim zainteresiranima na web stranici Hrvatske komore arhitekata. Dakle, on je zamišljen kao priručnik lokalnim zajednicama kako da krenu u taj postupak i kako da donesu lokalne arhitektonske politike. Sadrži pet osnovnih poglavlja, to su arhitektonske politike i globalni izazovi izgrađenog okoliša, arhitektonska politika kao regionalni alat, preduvjeti i načini provedbe lokalnih arhitektonskih politika, metodologija provedbe lokalnih arhitektonskih politika i naravno sadržaj lokalne arhitektonske politike. Cilj arhitektonskih politika lokalnih zajednica je da se definiraju konkretni projekti koji će se u relativno kratkom roku provesti u nekom prostoru. Ti projekti i tako se inače planiraju kroz budžete lokalnih zajednica. Ti projekti i tako su djelomično planovi razvoja tih zajednica, ali ih zapravo u formi arhitektonskih politika tek zapravo shvaćamo kada ih donesemo. Donesemo ih nakon konzultacije sa javnošću, kad vidimo koji su lokalni problemi koje lokalna zajednica ima i što je to što zapravo stanovnicima tog područja treba. Tek nakon jedne široke javne rasprave definiraju se ciljevi lokalnih arhitektonskih politika i mjere provedbe tih politika. Dakle, one su ograničene na određenu lokaciju, na određeni koncept, na određenu temu. Znači, tema lokalnih arhitektonskih politika može biti
rekonstrukcija svih javnih prometnica središnjeg dijela naselja i omogućavanje biciklističkog prijevoza u širem središtu grada. To može biti analiza i unapređenje područja bivše industrije ili bivših lučkih područja u novo središte grada. To mogu biti neke različite krajobrazne teme koje također razvijamo kroz te arhitektonske politike. Nakon definiranja ciljeva određuju se mjere provedbe i daju zadaci svim onima koji moraju doprinijeti u provedbi. Da li su to prostorni planeri koji moraju izraditi urbanističke planove uređenja ili možda neke detaljnije planove, da li su to studije prometa koje će riješiti određeni prometni problem, ili su to sustav urbanističkih i arhitektonskih natječaja koji će iznjedriti neku arhitekturu koju treba graditi u nekom prostoru najveće vrsnoće. U konačnici, kada se arhitektonska politika provodi, u svakom momentu treba to dobro uključivati javnost kako bi građani osjećali da je taj projekt dio njihovog prostora. Kao što vidite, ovo su primjeri nekih lokalnih arhitektonskih politika ili regija, kao što je recimo Štajerska ili šira regija Helsinkija ili gradske lokalne politike nekih skandinavskih gradova. Ovdje imamo jedan dobar primjer iz Danske, gdje je nekadašnje industrijsko i lučko područje zagađeno industrijom, preradom ugljena, pretvoreno u novo središte grada. To je recimo rezultat jedne dugoročne arhitektonske politike koja je prva donesena 1997. godine, kasnije je više puta mijenjana i dopunjavana, ali je rezultiralo jednim ovakvim lučkim područjem. Za razliku od toga gdje je došlo do unapređenja postojećeg loše situacije u jedno sasvim novo gradsko središte, imamo recimo primjer našeg nedostatka arhitektonskih politika i uopće nedostatka vizije razvoja jednog prekrasnog dalmatinskog grada, dakle dopuštanje da kroz legalne postupke, izmjene prostornih planova, izrade projektne dokumentacije i dobivanja svih dozvola, zapravo jedna vizija jednog grada zapravo se potpuno poremeti i zapravo izgubi mjerilo gradnje. Dakle, na svima nama jest da radimo na svim razinama na unapređenju prostora u kojem živimo, od onih koji upravljaju prostorom do svih nas koji na svojim crtačim stolovima ili kompjuterima rišemo neke prostorne planove ili neku novu arhitekturu. Samo svi zajedno u želji da unaprijedimo taj prostor možemo nešto učiniti za prostor u kojem živimo. Eto, hvala vam lijepo.